Veliki pozdrav svima. Idemo dati odgovor na jedno jako zanimljivo pitanje. Prvo ćemo ga pročitati i onda ćemo se baciti. Znam da mnoge od vas zanima, dolaze mnogo ovakvih pitanja, međutim nakon ovog komentara moram reagirati. Kaže, Arion Bosna, molim nekoga za odgovor. Uzeo, uzeo sam preko tvog linka tu karticu, ja sam novu kriptu i nemam neke velike love uložene, par stoji eura i to je to, ali zanima me sljedeće. Ja kad stavim ovo što imam sa ove platforme na karticu, znači to više nije na platformi ili jeste, samo je to što sam stavio sigurno, ako platforma propadne, to mi ostaje sačuvano. Daj neko, neka mi objasni, molim vas. I sad pazite ovo, možda sam glup, ali eto, molim bez uvreda, jednostavno nemam pojma. Ovako, prijatelju, nisi ti glup, svaka ti čašu si postavio ovo pitanje. Međutim, nećemo dopustiti ovdje hijenama sa Balkana da te uzmu zube i rastrgaju, da te stavljaju u sva prljava usta i da napokon imaju nekoga po kome će gaziti da ti kažu kad postavljaš ovakva pitanja, radije izađi iz skripta, nije to za tebe i tako dalje. Jako puno vas je koji ne razumijete ovakve stvari i zato u ovom videu kratko jao, kako sam sam sebe uhvatio u laži ako ste malo, ako ste novi na kanalu shvatit ćete da ja uvijek ovaj kad kažem ovo će biti kratko ili samo dvije minute to najčešće bude i deset minuta ali zajedno ću se potruditi da ti kratko slikovito objasnim on, onako nekim našim jezikom, laičkim jezikom da ti shvatiš u biti o čemu se ovdje radi može, treba će mi tabla za sve ovo ide tabla Prvo da ti čestitam, jesi si naručio jedan ovakav novčanik, znači što ti je došao ti je doma i to je velika stvar za tebe i sada te kako, kako baratati s njim ili s bilo kojim drugim. Međutim, želim se vratiti osnovama, želim se vratiti korijenima. Ovako, imamo kriptomjenjašnice. Ovo je kriptomjenjašnica, kriptomjenjašnica, ima ih stotina u svijetu. Vi svi znate za Binance, mnogi od vas znaju za... Crypto.com, za Coinbase, za Bitmart, Gateo, nemam pojma, ima ih stotine. I mnogi od vas su negdje zakačili neku kriptomjenjašnicu ili ste negdje preko nekog linka ili ste googlali pa vam je nešto iskočilo i najčešće mnogi početnici u kriptu imaju nalog na nekoj kriptomjenjašnici. Što je Kripto kriptomjenjašnica? kriptomjenjašnica znači neki frajeri su uložili milijone, otvorili su uh, mjenjašnicu na, na internetu i vi tamo dođete sa svom viza karticom, karikiram samo, viza i na toj mjenjašnici jednostavno kupite kriptovalute i oni za vas kažu da će oni to držati na svojim novčanicima, na svojim uh, cold wallet, hold, uh, hot wallet i tako dalje. I mjenjašnica to čuva za vas. I vi kad se logirate, vi odete tamo na www.xymjenjašnica.com ili odete na njihovu aplikaciju možda imaju aplikaciju, i vi tamo kupujete, prodajete svoje kriptovalute i u svakom trenutku tamo kad ste na mjenjačnici imate neki tamo 400-500 dolara u protuvrijednosti, taj bitcoin, tu neku šitaru, neki tamo Shiba Inu ili nemam poja pojma što, i vi zaista te kriptovalute imate, vidite ih tamo, logirate se, zaista vidite to stanje i tako dalje. I vi njih posjedujete. Međutim, oni su na mjenjačnici. Vi ih nemate u svom fizičkom obliku da, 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 on stoji ispod kreveta. Danas, sutra, može se dogoditi scenari, kao što se dogodio scenarij sa mjenjačnicom FTX, jako puno loših poslovnih odluka i ova mjenjačnica propadne i vi ste ostali bez svega. Hoćete ih tužiti sto godina, možda vaša djeca, možda vaši unuci dobiju neku tužbu grupnu, nemam pojma što, zapišite propalo, kužite, to je to. Vi imate svoj nalog tamo otvoren i vi tamo kupujete, prodajete, one su tamo i tako dalje. Ono što tebe zanima je kupovina novčanika, odnosno ti ga kupe. međutim druge ljude i sada, kad vi kupite kriptovalute i držite ih na mjenjačnici i mjenjačnica propadne, završena priča. Međutim, ljudi danas kupe leđer, ovaj leđer, leđer... Ljudi kupe trezor. Ljudi kupe Tangem. Ljudi kupuju X, Y različite načanike danas koji postoje na tržištu. I ljudi početnici u kripto svijetu, oni misle da njima kriptovalute kad ih kupe na mjenjačnici i rekli su OK, idem ja paziti na svoju sigurnost, ja ću to prebaciti na ledžer. I ljudi zaista kupe kriptovalute, kupe recimo na, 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 na nekoj mjenjašnici, kupe Bitcoin. I žele to prebaciti na novčanih koji su kupili. I ovdje, evo recimo, na, na tangemu, vi tamo kliknete na Bitcoin, kopirate adresu na koju želite primiti Bitcoin i odete na ovdje svoju mjenjašnicu i tamo stavite bi, kliknete na Bitcoin, send pošalji, zalijepite adresu od Bitcoina na tangemu i pošaljete ga sa mjenjašnice na tangemu i on je na sigurnom. Međutim, ljudi i dalje imaju kriva razmišljanja koji su tek ušli u kriptovalute. Ne stoji taj vaš bitcoin na novčaniku. Ne stoji taj bitcoin na kartici. Svaćate? Ne stoji ništa na vašoj aplikaciji. Kad imate ledger, ne stoji ništa na aplikaciji ledger. Ne stoji ništa na ledgeru, na onom ledžeru kojeg imate, kojeg dobijete poštom. Ne stoji ništa na trezoru, niti na aplikaciji, niti na web stranici. Vaše kriptovalute koje ste prebacili na novčanik, mi volimo reći slikovito na novčanik, one stoje na bloku. Znači, blockchain. Polazi sve od blockchain tehnologije. Vaše kriptovalute su ovdje. A što je ledger? Ledger je ključ. Ledger je ključ koji, ja vam pričam slikovito, ledger je ključ koji otvara vrata vašeg bloka. Ledger je ključ bez kojega nitko živ ne može doći do vaše kriptovalute osim vas, odnosno osim onoga ko zna ključ. Onaj ko zna ključ koristi ledger u koji stavi te svoje riječi, tajne riječi na koje mora paziti koliko u glavi, treba ih negdje zapisati, čuvati i ne daj Bože da ih izgubi, da mu izgore u požaru i tako dalje, da se nešto dogodi, odu u poplavi, da mu ih neko ukrade, može se dogoditi tisuće scenarija, onog trena kad neko dođe do tvojih ključnih riječi, može se pozdraviti sa svime. Ili ako ih ti zaboraviš i tako dalje. To je leđer. Trezor, ista stvar. Tangem. Tangem nema, ti, nema 12 ključnih riječi, nema 20 ključne riječi, nego je u ovoj kartici su, je pohranjen ključ, znači u ovoj kartici je pohranjen čip, čip koji je pohranjen i to je čip kakav se ugrađuje u putovnice, znači sigurnost na broj 1. I ova kartica, kad je vi prislonite na vaš telefon na kojem je aplikacija, u kombinaciji kartica koja se prisloni na mobitel, ona vama odključava samo pristup vašoj kriptovaluti koja je na bloku. Ledger, kad vi koristite vaš leđer, vi ne uzimate sa leđera kriptovalute, niti ih šaljete na leđer. Leđer je samo vaš ključ da dođete do svoje kriptovalute. Kad koristite vaš trezor novčanik, volet, vi nemate ništa na trezoru, nemate ništa na onoj aplikaciji, na mobitelu, ni, nigdje. To je vama samo način kako da dođete sigurno, znači sustav povuče to sa bloka i sad vi to šaljete na nekom tamo rođaku peri. Pero vas je nazvao, rekao je, gledaj, brate, velika je kriza, ostavila me žena, ostao sam bez posla, našla me sa susjedom, nemam za papar, nemam bankovni račun, sve mi je uzela, sve je na njoj, imala je puno moć, ajde, molim te, imam neki kripto novčanik, pošalji mi 200 dolara u Bitcoinu. I onda on vama pošalje, ona je tamo svoj novčanik i vi tu adresu kopirate, kopirate adresu i sa svog novčanika kažete da ćete poslati peri, poslat ćete peri Ovaj, Poslaćete peri 500 dolara u Bitcoinu, međutim to dolazi sa bloka, tamo gdje, su, gdje je spremljen, gdje je siguran, gdje niko ne može doći do njega nego samo vi koji imate taj volet. Koja je razlika u voletu? U dizajnu, u, evo recimo Ledger, vi sad imate Ledger od nekih 70-80 dolara, imate bolju neku verziju za 150 dolara, imate sad ovaj za 250, fancy šmenci što će nositi Paris Hilton i takve, wow, ja imam staks. Što će mi volet od 250 dolara? Ja ću kupiti volet za 40, koji ima istu funkciju kao ovaj, pa ću ovi 200 nešto uložiti u kriptovalute. Svačate? Tako dakle, da, razlika je samo o ukusima, o ukusima se ne raspravljaju. Neko će htjeti kupiti za 1000 dolara volet kad bude neki tamo u džepu da vam stoji da ima nešto dijampo, zlačeno nešto, nemam pojma. Pa će dati 5000 dolara za njega pa da ima društveni status, ali funkcija od svakog je ista. Kužite, on je samo sredstvo da vi dođete do svojih kriptovaluta. E sada, što ako se dogodi kaže neko ako propadne aplikacija što ako se dogodi što ako se dogodi da ledžer propadne aplikacija ono a, aplikacije samo o, a, recimo na primjeru tangema to sam već objašnjavao međutim možda ima jako puno pitanja pa ljudi nisu očito shvatili ili možda nisu gledali, gledali taj video znači aplikacija je napravljena tako da u nekom najcrnijem scenariju, danas, sutra, nešto se dogodi, propadne kompanija Tangem, nemam pojma. Ma, nestane aplikacija sa App stora. Sa, od Apple store nema i ni tamo. Ne postoji nigdje aplikacija, a vi ste izgubili mobitel, a imate samo još karticu. By the way, ovdje imate tri, možete dvije ili tri kartice naručiti, tako da ovaj, što je sigurnost ovdje, kaže što ako izgubim sve kartice? Ako je neko sposoban izgubiti tri kartice, E, onda je taj, takav je sposoban izgubiti i, dva, i 12 ključnih riječi ili 24 ključne riječi. Ja tako razmišljam. Znači, osoba koja sam sebi postavlja pitanje, e, znači, ja sam spreman izgubiti tri kartice, a nisam spreman izgubiti e, ključne riječi, pa onda si, onda si naruči ledžer, plati staks 250 dolara i to je to. Svaćate, znači, to je samo u glavi osjećaj, znači, za mene je ista stvar, ako je neko sposoban izgubiti šifru gdje, koji je zapisao 12 ključnih riječi, ako je sposoban napraviti tri kopije, koliko god želi kopija skrit po cijeloj kući i sve ih zaboraviti, izgubiti ili da mu neko ukrade, pa takav bi izgubio i karticu. Znači, ista stvar. Međutim, što sam, što sam htio reći još, još da pojasnim ovdje što je bitno. Što da se dogodi u nekom crnom scenariju, propala tangem kompanija, ugasila se aplikacija i tako dalje. Pa gledajte, ova aplikacija je napravljena na otvorenom kodu. Što znači otvoreni kod? To znači da ako aplikacija ne postoji uopće, ne postoji, vi možete sa GitHub-a skinuti sebi aplikaciju koja je jedan kroz jedan tamo uploadana. Sad će neko reći na github se objavljuje samo smeće, nemam pojma. To je kao da kažete da je njuškal oglasnik fake jer je neko dobio ciglu kad je naručio nešto. Znači, tako to, na Njuškalu imate sve, možete kupiti Ferrari, možete kupiti ciglu. Na GitHubu gdje ljudi objavljuju open o, otvorene te kodove, objavljene i otvoreni kod od Tangema. Što znači? Propadne uh, Google da Google sutra propadne, da Apple sutra propadnu kompanije i sve njihove aplikacije, svi njihovi sustavi, vam je dosta da odete na www. Točka, odete tamo na GitHub i vi sebi skinete, možete se skinuti ovaj, bez ikakvih problema aplikaciju na bilo koji mobitel, uzeti svoju karticu koju imate, prislonit, logirati se opet i doći do svih svojih kriptovaluta. Tako je napravljeno. I da sve to nestane, da nema šanse da aplikacija postoji ni tamo, opet je otvoreni kod. Može neko doći neki, neki, neki čovjek koji se kuži, u, u, nađete čovjeka koji zna ovaj, praviti aplikacije. On samo po receptu koji postoji, znači taj. Taj, taj kod, sam će vam napraviti aplikaciju, samo za vas, za vaš mobitel i vi ćete opet napraviti aplikaciju sami na svoj mobitel staviti, posloniti karticu i doći do svojih kriptovaluta. Pričamo o nekim najcrnijim scenarijima iz pobješnjenog maksa, znači smak svijeta je, znači, doslovno, jer ja, ja ne mogu zamisliti scenarij u kojem je Google ne postoji, Apple ne postoji, sve aplikacije su nestale, sve kompanije su propale i tako dalje. Ali u tom scenariju rješenje postoji. Ista stvari sa leđerom i sa drugim, sa drugim novčanicima. Kad vi imate nešto na vašem no, kripto novčaniku, nije sad važno da li je to Ledger, da li je to Trezor, da li je to Tangem, da li je to bilo koji drugi. Kad vi to držite na novčaniku, samo tada možete reći ove kriptovalute, ovaj Bitcoin, ovaj Cardano, ovaj Ethereum, ova Šitara, ovo Smeće, ovaj uh, Inu, nemam pojma koji Inu je moj. Samo tada je vaš. Kad stoji na kripto, kad stoji na znate što vam je to? Kad vam kriptovalute stoje na kriptomjenjašnici, dajte mi još minutu, dajte mi još vremena. Ovako, gledajte. I stavite dolje neki lajk like u komentar i kad smo već na, na ovoj temi, napišite dolje kripto kriptovalute novčanik i izvuću nečiji komentar i nekom ću poslati na poklon ovaj Tangem Wallet, čisto da znate. Znači, neko, će, nek, neko od komentara dolje će dobiti na poklon, tako da napišite dolje u komentar kriptovalute novčanik. Uh, želim vam reći sljedeće. Već sam naveo taj primjer. Imate 100 eura. 100 eura želite zamijeniti u 100 dolara, u dolare znači 100 eura. I spustite se liftom dolje u zgradi u mjenjašnicu u vašem kvartu i kažete dobar dan, poštovanje, evo vam, evo vam, ovaj, evo vam, molim vas, ja ću sada vama dati 100 eura, znači evo vam gospođo 100 eura, dajte mi to molim vas razmijenite u dolare. I gospođa tamo kaže samo sekundu, tamo nešto utipka i ona vama kaže, evo, evo gospodine, a, ovo su vaši dolari. A vi kažete, ne, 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 neću ja njih uzeti. Ja sam samo došao razmijeniti. A vi ih spremite tu negdje kod sebe u ladicu na stol, neka stoje tu u ormaru u mjenjašnici, pa kad meni budu trebali ja ću doći po njih. To vam je slikoviti primjer kad vi odete na kripto mjenjašnicu, na Binance, na bilo koju. Kad vi odete na kripto kad tamo stavite svoju karticu ili prebacite svoj vlastiti novac preko SEPA transfera ili kako god, i kad obavite kupovinu na kripto i onda se odlogirate, i ostavite da kriptovalute stoje tamo na nalogu, to vam je isto kao da ste u vašem kvartu razmijenili 100 eura i rekli tamo njima neka stoji, neka stoji pa kad ja budem. I onda dođe narkoman neki tamo, pero, džanker iz kvarta, onaj na igli, upaje u krizu u 1-2 po noći ili neki e, neošišani klošar, neki sem, dođe, provali u, u, u mjenjašnicu, otvori ladicu, a tamo ga čekaju lijepo dolari. On to sve pokrade i vi sutra dođete, idete po svoje novce, a vidite tamo policijska traka i uviđaj, opljačkalo mjenjašnicu. A vi kažete a, a, a gdje su moji novci? A žao nam je prijatelju, niko ne garantira za tvoje novce. Ista stvar je kad kriptovalute držite na mjenjačnici. E sad, koju ćete vi, koga ćete vi odabrati za partnera? Koji ćete vi novčanik kupiti? Da li će to biti uh, tangen Wallet? Trenutno možda je najeftinija priča na tržištu. Da li će to biti Ledger? Da li će to biti uh, Trezor? Da li će to biti bilo koji novčanik? To je zaista na vama. Ja vam neću savjetovati sad uzmite vi ovaj. Il, il, da, vi možete uzeti koji god vi želite i gdje god vi želite. Međutim, ako nismo naučili lekcije samo u prošloj godini, milijuni ljudi su ostali bez svega i onda mi ljudi kažu e, mnogi početnici bi zaista možda i prebacili nego ne znaju te prve korake. Vjerujem da će ovaj video barem donekle pomoć početnicima da, da vide otprilike onako našim jezikom slikovito kako stvari funkcioniraju. Kad je nešto na mjenjačnici nije vaše, sve je samo povjerenje, da li vi vjerujete mjenjačnici da će sve biti u redu i to je to. Kužite, na mjenjašnicama ljudi koji su duže u kriptu drže određen dio sredstava, Drže određen dio u USDT-ju, pa pode se ordere kad cijena padne da se izvrši kupovina uh, ili, ili neke kriptovalute kratkoročno koje žele ako cijena eksplodira noćas dok oni spavaju na neku razinu da se proda buy order, sell order. Mnogi ljudi drže na nekoliko minjašnica tako nešto kriptovaluta, međutim sve ono što su kupili danas i zašto, zašto zaista iz srca vjeruju da je dugoročno, bez da zavaravaju sebe, znači kupio sam Bitcoin uh, da, da to moje dijete ima za 10 godina. Ako si kupio Bitcoin sa tim ciljem, onda ga odmah staviš na novčanik. Nemoš što stajat na, na, na menjašnici. Ali ako si ti kupio uh, Shiba Inu danas za 200 dolara sa ciljem da kad cijena nam malo skoči da, da prodaš za 230 Onda nećeš to tramakivati pa prebacivati na, na novčanik. Pa tamo je cijena skočila pa ćeš ti sa brzo sa novčanika to slat na mjenjašnicu. Ne. Onda to staviš na mjenjašnici, staviš tamo order kad cijena skoči da se proda, pa da nešto trguješ. Znači sve ono što se spremni tradat, kupovat, prodavati, igrat se, sve te kriptovalute držite na mjenjačnici ili na više njih. Međutim, sve ono što želite holdat, to držite na novčaniku. E sada, ide tabla opet, ide tabla opet. E, što sada vi imate Ista priča je. vi imate sredstva, vi imate sredstva na vašem novčaniku, ovo je vaš novčanik, a ovo je, uh, ovo je marker, je ovo je marker Manuel, Manuel super, thanks Manuel, hvala ti, lijepo. Uh, vi imate na novčaniku pe, uh, 500 dolara u, u, u Bitcoinu. Imate 500 dolara u Bitcoinu i imate nalog na Coinbase, nalog na Binance, nalog na Kriptomatu, nalog na kripto.com, imate na nekoliko minjašnica otvorene naloge i tamo nigdje nemate ništa, imate nula. Nula na stanju. Imate nula na stanju. Međutim, vi ste odlučili prodati svoj Bitcoin koji imate za 500 eura. Koji sad u ovom trenutku vrijedi 500 eura, 500 dolara, nebitno. Vi odete na svoj novčanik, pogledate imate na stanju Bitcoin, odete na Binance recimo, tamo odete na Bitcoin, stavite da želite primiti Bitcoin, stavite, to je depozit, Depozit Bitcoin, onda vam on nudi koju mrežu, vi odaberete da želite primiti Bitcoin na Bitcoinovoj mreži, na primjer, Bitcoin -ovoj mreži, on vam da adresu, vi kopirate tu adresu i odete na svoj novčanik, na svoj novčanik, Tangen Wallet, bilo koji, kliknete Bitcoin, kliknete Send da želite poslati Bitcoin koji imate i tamo zalijepite ovu ovdje adresu koju ste kopirali. Stisnete send i nakon par trenutaka, par minuta, par sekundi, taj Bitcoin se pojavi na vašem nalogu na Binanceu i sad ovdje više nije nula, nego imate 500 eura, dolara u Bitcoinu. I sada taj Bitcoin više nije na novčaniku, sad je ovdje. Cijena mu je skočila, u vremenu sad vrijedi 550. Vi ste to prodali i onda imate 550 dolara. Namjenjašnice nisu vaše, nisu kod vas. Ako sa Binance ovom karticom plaćate u dućanu, onda trošite te dolare. Ako kupujete nešto, kruh, mlijeko, potrepštine, nemam pojma što, gnojivo za njivu, nebitno, parfem za ženu, nemam pojma što. To plaćate s karticom i to vam se skida sa stanja i funkcionira kao banka, izgleda kao banka, plaćate sa svom karticom. Gdje je meni sada kartica, ovaj, kod žene, <laughs> a di, di će drugde ovaj. Plaćate i sada opet poželite s tim dolarima kupiti kardano, nebitno, kupili ste kardano sad, buy kardano, kupili ste kardano i želite sad kardano poslati na svoj novčanik, odete na svoj novčanik, kliknete na kardano, kliknete da želite napraviti depozit kardana, kopirate adresu kardana, odete na mjenjačnicu tamo stavite kardano, send, all, šaljete sve kardano na kardanovoj mreži, šaljete na novčanik i sada imate svojih 500 dolara u kardanu na eura, na novčaniku, znači ne na kartici, ne u aplikaciji, ne u oblacima negdje, nego na bloku. A novčanici samo služe kao ključ do vašeg bloka. Prijatelju, hvala ti na pitanju, nisam htio dopustiti da te gaze u komentarima stručnjaci sa Balkana. Jednostavno, htio sam ti na svoj način pokazati i ako ti je ovo bilo od pomoći, bit će mi drago, a vi svi drugi vi svi drugi, u komentar, like, znači like, morate biti subscriber ovog kanala, stavite like i napišite novčanik za kriptovalute ili kriptovalute novčanik, neke, neke, od tih pojmova i neko od vas će dobiti poštom na poklon ovaj Tangen Wallet, vjerujte mi, sve dok su kriptovalute na mjenjašnicama nisu vaše, ma što god vi mislili o tome. Vidimo se uskoro.